Nekoliko minuta primili smo izvješće iz Beograda, gdje se na mitingu pod parolom Hoćemo oružje i svi u Knin prijeti Hrvatima, Hrvatskoj i njenoj demokratski izabranoj vlasti. Na samom prilazu Knina na cesti dežuraju naoružani civili koji vrše provjeru osoba i vozila. Čitaoce se iz broja u broj, iz dana u dan uvjerava kako mirnog građanskog suživota Hrvata i Srba na prostoru Hrvatske nema. Amputirat ćemo Hrvatsku. Znači sve teritorije zapadno od linije Kalova-Gogolin, Kalovac-Virovitica. Ovo je Srbija! Ovo je Srbija! Ovo je Srbija! Žrtve su iz sela Četekovac i Balinaca. Pretpostavljam da ću možda naći i neko od mojih. Mi vjerujemo i tako u Jugoslavensku narodnu armiju. Ona brani naše interese. Napad na policijsku postaju Beli Manastir zacijelo otvara novu frontu djelovanja terorista. Serbian separatists launch an attack on Croatian police. Until now, the federal forces have concentrated their attack on areas outside the old city, but now their mortars are falling inside the ancient walls. Austrija neće za sada priznati neovisnost Slovenije i Hrvatske jer se mora držati pravila igre u međunarodnim odnosima i međunarodnom pravu. To je izjavio austrijski šef diplomacije Alois Mock. Tatvajlerova je također rekla da Sjedinjene Države podržavaju demokratsku ujedinjenu Jugoslaviju do koje će se stići dijalogom i podsjetila na to da Amerika neće ni ohrabriti niti nagraditi odcjepljenje. Mi ne možemo više podržavati život u zajedničkoj državi u kojoj postoji neprekidna, pritajena i javna agresija, patološka mržnja i zloća prema svemu izvornome Hrvatskom. Toliko, cijeni gledatelji, doviđenja uz poseban pozdrav hrvatskim braniteljima gdje god da su. Ovo je Hrvatska. Nijedan naš nije otišao u Srbiju, ni pedalj zemlje srpske ne treba nam. Ali ne damo pedalj hrvatske zemlje. Mi se borimo za svoj narod, za svoju državu. Samo nek nas puste na miru, da radimo, da živimo svoj život. Ključno za razumijevanje početka rata i prve faze rata u Hrvatskoj je razoružanje hrvatske teritorijalne obrane. Zapravo Jugoslavenska narodna armija, odmah nakon što su postali poznati rezultati višestranačkih izbora u Hrvatskoj, kad je postalo jasno da je vlast u Hrvatskoj preuzela Hrvatska opcija, odnosno Hrvatska demokratska zajednica, JNA je povukla svo naoružanje Hrvatske teritorijalne obrane koje je bilo izvan vojarni JNA i stavila ga pod svoj nadzor. Bio je to samo uvod u ono što se pretvorilo u najtragičnije dijelove hrvatske povijesti. Usred pakla mržnje te nema sunca danas ja ko ubunjuje se na nas idu sile zla. The town of Osijek was bombed this morning at 5 o'clock. The army's targets, kindergartens, private houses, the town hall. Despite all diplomatic efforts, the Croatian tragedy continues. Željka Bojić, Croatian TV, Zagreb, for CNN World Report. Na sve to utjecala je i odluka Ujedinjenih naroda, rezolucija 713, kojom je uveden embargo na izvoz naoružanja vojne opreme na područje bivše Jugoslavije.
Svijet je želio pod svaku cijenu sačuvati cjelovitu Jugoslaviju. Ta je cijena, pokazalo se, bila vrlo visoka, a platili su je hrvatski građani, koji nisu znali što im se sprema. Da mi oružje ne bojim se, a kad nemam ja s čime. Neka da Tuđman puške! Puške neka da! Su siromašni ljudi, mi nemamo! Ogorčen sam. Tijekom ljeta su već bili zatvoreni prilazi gradu Karlovcu kroz Tošiljović i već su prvi položaj uformirani u obrani grada Karlovca. Do tog događaja kada je oslobođeno veliko skladište Jamado, bili smo jako slabo naoružani. Ta vojnička naša nemoć je bila vrlo, vrlo evidentna. Mi smo bili ekipa iz Sesvetskog Kraljevca. Vidjelo se da nemamo nikakvog iskustva niti vojničkog znanja. Ja sam učio sklapati automat i rasklapati u autobusu i nisam bio jedini. To je jedno neobično vrijeme kada se formira hrvatska vojska, kada smo mi zapravo bili manje više prepušteni sami sebi. Ja se sjećam dramatičnog trenutka kad mi je prvi vojnik poginuo. Ja sam imao 29 godina. Mi smo gledali u mrtvo tijelo i nismo znali šta ćemo s čovjekom. I tek tada da bi nam neko došao i rekao da je u Vinkovcima najnormalniji na prvoj crti, znači Vinkovačka bolnica radila, imala patologiju. But this morning an explosion just a few yards from the hospital meant more casualties for already crowded wards. Paul Davis, ITN, Vinkovci in eastern Croatia. Hrvatske za sad se dobro drže i odoljevaju napad. Na kroniku dana javlja Siniša Glavašević. Nakon tri dana očajničkih pokušaja da se spasi goli život ne grada, već preko 15.000 ljudi i 2.000 djece, večeras je sve jasno. Hrvatska obrana na tom dijelu krvari posljednjim snagama. John Major, premijer, jedan od najtvrđih pobornika jedinstvene Jugoslavije, vidimo ga u Luksemburgu zajedno s ministrom vanjskih poslova Douglasom Herdom, osudio je bilo kakvu primjenu sile kojom bi jugoslavenska armija ili bilo tko drugi pokušao ugušiti demokratske težnje Slovenije. Ostaje međutim i nakon ovih promjena pitanje, jesu li potrebne žrtve da Zapad shvati da Hrvatska i Slovenija žele samo slobodu? Yeah, as far as I'm concerned, British foreign policy, as far as Croatia is concerned, stinks. I told them exactly what I thought of them. And I'm not ashamed of it. Young kids were getting killed. 18, 19, trying to face tanks with bolt-action rifles. Croatia's got nothing, and you're going to stop the Croatia importing arms. I'm sorry, but that still makes me angry to this day. It really does. Well, first off, we were seeing on the news that the Croatian people had had a democratic election. We were also seeing that they were being attacked by what was basically their own army, which their taxes had paid for. And, you know, really, this was just maddening. Not just to me, but to a lot of British people. And some of us who had had military training in the Finnish were just saying, if the governments won't do anything about it, we'd better go down there and offer to help. And many of us did. Rodnijev vojni put počinje kada je imao samo 15 godina. Kao britanski profesionalni vojnik, sudjelovao je u sukobima na Bliskom istoku i drugim ratištima. 1989. odlučio je prekinuti vojnu karijeru i baviti se nečim manje zahtjevnim. Počeo je voziti taksi. No ta vožnja nije dugo potrajala i cesta ga je odvela u neočekivanom smjeru, prema Hrvatskoj. People couldn't understand why foreign volunteers from Europe were sitting on the front line. Neki su Englezi poput Steve'a Gonta, baš zbog Rodnijeva intervjua na BBC-u, također odlučili konkretno pomoći Hrvatskoj. Vi si tražili pomoć, vidio sam poster Croatia needs you i kad sam vidio Rodney Morgan na televiziji, i onda sam došao. Steve je rođen 1957. u Licu. Vrlo se rano osamostalio, volio je putovati i bio avanturistička duha. Radio je u turističkom menadžmentu i posjećivao Jadransku obalu. Ja ne volim nasilnik, ja ne volim nepravnosti. Šta sam vidio ovdje je bilo
užas. A na televiziji u Englesku vidio sam napad na Dubrovnik i na Vukovar i ja gledam okolo, svi kaže, pa neko će pomaži, neko će radi nešto, Hrvatski treba pomoć. Onda poslije par mjesec vidi da niko ne pomaži, ni Europske unije, ni UN, ni niko. Onda rekao sam moj šef, evo, idem ja sam. Oni su, dobro Steve, evo ti novac, sretan put. Otišao sam u Tuškanac, prijavio sam tamo, našao sam hrpa drugi strani dragovoljci i zajedno smo otišli, a mi smo trebali ići u Vukovar, ali među vremene sve je bio zatvoreno, onda smo došli samo do Vinkovci i ostali smo ovdje. A došao je bez ikakvoga vojnog iskustva. Jedino je znao s koje strane puške izlazi metak, kako je to opisao u svojoj knjizi Rat i pivo. Pridružio se samostalnoj vinkovačkoj satniji u sklopu 109. brigade Zbora narodne garde, koja je držala liniju Vinkovaca prema istoku. Stranci dolaze iz 45 zemalja svijeta. Postoji stereotip da su Britanija i Francuska da gaje nekakvu projugoslavensku ideju. Zapravo najveći broj stranaca došao upravo iz tih zemalja. Recimo Britanaca je došlo oko 200, u njih je uvjerljivo najviše došlo. A oni, veći broj stranaca dolazi iz Mađarske, Nizozemske, Njemačke, no ponavljam, oni su došli iz sva svih strana svijeta. Mene osobno je to neku ruku iznenadilo. S druge strane, sam u tim ljudima vidio veliku hrabrost i da su ovdje došli staviti svoj život na kocku u jednu ruku, a da nisu bili psi rata, jer došli su iz nekog uvjerenja. Imao sam sreću da sam trojicu Njemaca dobro poznao, jer dobar dio vremena smo provodili zajedno. Sjetio bi se Mišela, prvo njegovo to ulazak u to ratovanje je bilo Karlovačko ratište. Turajn svaki dan je bio igra života. Ja sam Njemac, pravi Njemac. I dolazim iz Berlina u Njemačkoj. Mihael Miš bivši je pripadnik njemačke vojske Bundeswehr, s činom poručnika u padobranskoj jedinici. Bio je zapovjednik komando satnije. Također, bio je pripadnik francuske legije stranaca u padobranskoj regimenti. Pratio je vijesti na televiziji i vidio je da je konvoj s humanitarnom pomoći za opkoljeni Vukovar naletio na minu. To ga je potaknulo na skupljanje humanitarne pomoći i put prema Vukovaru. U međuvremenu, Vukovar je pao, ali on od svoje namjere nije odustao i svejedno je krenuo u Hrvatsku. Kad sam bio u Sloveniji, ja sam slušao u radiju da Karlovac ima teško dan. Poema nemam. Što je Karlovac, gdje je Karlovac? Ja sam gledao na kartu. Ja sam vidio, to je blizu, ja sam bio u Novo mesto u to vremena i tako sam krenio prema Karlovac i tako sam došao u Hrvatsku. U to je vrijeme Karlovac bio granatiran. Tako je jedna granata pogodila i njegovo vozilo, puno humanitarne pomoći, i uništila ga. Nakon razgovora u zapovjedništvu jedne postrojbe, Mihaela je zapovjednik odvezao do logorišta. Što tamo sam vidio, bio baš pakao, bio nije lijepa za gledati. I specifično civilisti ko su bili žrtve tamo. I onda sam rekao, gledate, ja sam profesionalni vojnik, ja hoću ostaniti ovdje, da takve situacije neće biti opet. Molim vas, dajte mi na pancirke, dajte mi oružje i ja ostanem. Oni su rekli, ako hoćeš oružje, možeš ići tamo na drugu stranu, pokupiš tamo, mi nemamo dosta. A pancirke ja sam dobio od
jedan samljenik od Županić, on rekao, dobro, ja sedem u kancelariji, ja ne trebam ovdje. I na večer imam već prvi gelera u pancirke, tamo u Gičmu. To bio moj prvi dan ovdje u Karlovac. Ja mislim da je to negdje bilo desetak dana po našem dolasku ovdje u Vinkovce. U jednom trenutku negdje, ja mislim oko bolnice, mislim da je zapovjednik Grujić i Jozo Matković, da su naletjeli na dvojicu ljudi u danu kada je padao Cerić. Padala je i kiša, ali bogme, padalo je i izobilje granata zajedno sa kišom. I dvojica nekakvih čudnih likova hodaju po cesti i ovi su zastali kod njih, shvatili su da su stranci, pokupili ih, doveli kod nas. Without a single exception, we were welcomed by them from day one. They were so happy to welcome us into their platoon. They didn't know anything about us except that we were two foreigners who'd come from across Europe to help Croatia. That was enough for them. My name is Martin. I was born in Aberdeen, a city in the northeast of Scotland, in 1960. Born into a family with a military tradition. Martin je odrastao ne želeći ništa drugo nego postati vojnik. Čim je završio školu, prijavio se u teritorijalnu vojsku u 15. škotski dragovoljački padobranski bataljun. Kasnije se pridružio i španjolskoj legiji stranaca, a potom u tada jedinu borbeno aktivnu pukovniju britanske vojske koja je bila rasprostranjena po svijetu. 1991. bio je promaknut u čin kapetana. Znao je da to zapravo znači uredski posao, što nikako nije htio. Zapovjedniku je predao ostavku. Couple of weeks later I went off to Denmark to see my Danish girlfriend at the time. And we were sitting in a McDonald's on a Sunday evening having a cup of coffee. And I was reading a copy of the Daily Telegraph. And there was a big two-page article, big newspaper, two pages, the battle for Vukovar. I read this article and I thought, yeah, maybe I can go and help. I read the article. I said to my girlfriend, I'm going to Croatia. S obzirom da su došli iz tolikog broja zemalja, teško je zapravo na neki jednostavan način pobrojati ili analizirati njihove motive. Ono što smo mi praktički u Zagrebu bili poznati kao dobrovoljački bataljun i valjda kogod bi se javio u Zagreb, nekako su ih nama slali. Jedan dio njih je bio se zarazio pustinjskom olujom. Vi se nekako na taj rat navučete. I tu smo osjetili kod tih ljudi, prvo, nikakvi oni nisu bili plaćenici, jer niko nije plaćao, tu su nekakve, ljudi lupetaju o nekim plaćenicima, međutim to su bile smiješne plaće, tada ne znam, 100, 200, 300 maraka koje su imali hrvatski vojnici, to su oni imali, to im je bilo dovoljno za cigarete i nešto hrane, nego najveće uvjerenje je bilo kako se oni eto bore na strani slabijega. Naravno, bio je jedan dio, što moram reći isto, koji je bio sklon alkoholu, koji smo morali često odstranjivati. Jednu grupu u Zagrebu sam ja osobno odbio. Kod nas je bilo neki mladi dečki i oni su bili dosta nervozni. I poslije nekoliko dana mi smo pošalili ovaj dečki kući. Mislim, 15 stranci smo došli u Vinkovci i 5 smo pošalili u kući odmah. Ta ekipa koja je dolazila bila je vrlo raznorodna po motivima i razlozima dolaska. Tu je bilo čistih avanturista, bilo je ljudi koji nisu ništa znali o ratu, rastaviti oružje, sastaviti, kao što nisam znao ni ja.
Bilo je ljudi koji su bježali pred zakonom. Bilo je ljudi koji su imali stotine nekakvih problema pa su ovdje prepoznali nekakvu priliku za novi život. Bilo je ljudi sa uistinu istančanim osjećajem za pravdu i imali su potrebu svrstati se na stranu onih koje su doživjeli pravičnim u ovome što se događalo na prostoru bivše Jugoslavije. Činjenica da su oni prepoznali da u Hrvatskoj nije građanski rat, nego je na djelu jedna klasična agresija, velikosrpska agresija, čiji cilj nije promjena vlasti u Hrvatskoj pa da bude pravednije društvo, nego je jasan cilj bio odvajanje dijela teritorija Republike Hrvatske i pripajanje Republici Srbije. Dobar dio njih imao je poseban motiv zbog slika napada na grad Vukovar. Upravo zbog toga su dolazili dobrim dijelom u Hrvatsku, ali s obzirom i da je tada bojišnica istočne Slavonije bila u iznimno teškom stanju, dobrim dijelom su oni i slani tada na bojišnicu Vinkovaca i tamo se u tom jednom periodu nalazio najveći broj stranih dragovoljaca. Čak smo imali jedan malo i kontrast, da smo imali Iračana koji je bio u Kuvajtu na strani Iraka, a da smo imali Britance, Škote, Francuze koji su bili u Pulskoj oluji na drugoj strani, na kraju su svi bili isto ispavaoni. Nije bilo razloga da tim ljudima ne vjerujemo jer smo jeli zajedno, spavali zajedno, radili zajedno, tako da eto, taj zajednički život i osjećaj da dijelimo taj komad zajedničkog prostora i sudbinu potpuno nas je uvezala i oni su bili naprosto jedni od nas, nama su značili puno. Uvijek vam taj neki osjećaj viteštva da vi branite nemoćne, slabije, objasni cijelu stvari priču. To mogu razumjeti s ove distance. Tada naravno da nisam mogao razumjeti jer pitate se naravno prvo ko su ti ljudi, šta ti ljudi rade, njihovo znanje koje su oni donijeli s početka rata, jer mi smo se tu, ja sam u JNA ispalio 6 metaka, nisam znao pušku rastaviti praktički, ali vrlo brzo smo od njih učili, upijali, sjećam se da smo se smijali Francuzu kad je prvi rov iskopao cik-cak, pa smo gledali u njega. Naravno da smo vrlo brzo shvatili kad mi napadne u rov, zašto je to tako. Martin je radio nekakve svoje specijalnosti, Piero svoje i to se vrtilo i ona ekipa koja je bila slobodna, koja nije bila na položajima, dolazila bi na te sate obuke i mislim, to je sve skupa bilo, pa ja bih rekao, velika, velika promjena. Ne? Da, sva trojica koji su bili s nama u izviđačima i najviše radili tih izviđačkih akcija, tri Njemca, Koch, Wendt i Michel, profesionalni vojnici. Znaju kaj rade, smireni, definitivno su nam puno toga značili i neke stvari smo naučili od njih. Mnogi od njih koji su imali već ratna iskustva, koji su bili vojnici, smatrali su da se kao takvi moraju staviti na raspolaganje onima koji su inferiorni u tom sukobu, koji nemaju naoružanje vojsku koju je imala JNA i onda su jednostavno rekli doći ćemo i sad ćete se vi koji napadate boriti sa sebi ravnima, mi smo ipak vojnici. In this war there was no comparison to any other. You know, here it was nothing strange to have a guy on the front next to you. And he's arrived 24 hours ago. How long have you been in the army? 8 hours. What were you doing before? I was a school teacher. Like I said, it was just mainly courage and nothing else that some of these people sat on those front lines with. Stranci dolaze već krajem ljeta i od tada pa nadalje ih možemo pratiti po svim bojišnicama Hrvatske. Zapravo sasvim sigurno nema brigade Hrvatske vojske, HOS-a ili kasnije HVO-a koje oni nisu ratovali. Već 16. rujna u borbama za Novi Varoš kod Nove Gradiške junački gine prvi strani dragovoljac u Domovinskom ratu, Nizozemac Erwin Cornelis van der Mast. Bivši pripadnik elitne komando postrojbe Nizozemske vojske, padobranac i izviđač. Borio se u sklopu prve gardijske brigade ZNG-a Tigrovi.
Jedna od prvih većih borbenih skupina s većinom stranaca ustrojena je u sastavu 106. brigade ZNG-a Osijek. Bio je to prvi internacionalni vod pri zapovjedništvu obrane Laslova, kojim je zapovjedao Eduardo Rosa Flores Čiko. Neki od stranih dragovoljaca već su prije početka Domovinskog rata živjeli u Hrvatskoj. Bili su to primjerice Jordanac dr. Surhi Tafik, zapovjednik saniteta 99. brigade HV-a, Indonežanin Zainul Abidin Gajo, Belgijac Jean-Jacques Roskam i Libijac Ibrahim Abushala Gaddafi, koji je poginuo kao zapovjednik obrane Lipika. Na Ličkoj bojišnici i u Gospiću borili su se većinom Nizozemci. Njihova prva nizozemska dragovoljačka postrojba, First Dutch Volunteer Unit, bila je najprofesionalnije ustrojena među sličnim postrojbama. Oluđe! Kao što ste junaci u izvršavanju zadaća, borbenih zadaća, budite primjer i u vladanju hrvatskih vojnika. Veliki je broj stranih dragovoljaca djelovao i u specijalnim postrojbama glavnog stožera, u bojnama Zrinski i Frankopan, koje su ustrojili Hrvati povratnici iz Francuske legije stranaca. Nakon međunarodnog priznanja Hrvatske, Hrvatska ih se na svaki način htjela riješiti. Naime, borbe su ušle u jednu pasivnu fazu. Međunarodna zajednica je dobrim dijelom zbog toga što su ti strani dragovoljci u izjavama za medije tijekom 91. prilično osuđivali pasivnost svojih zemalja u odnosu na rat prema Hrvatskoj, pa tako i drugim dijelom zato što su projugoslavenski mediji ili ovi koje nazivamo žutom štampom, odnosno tabloidima, oni su ih prikazivali kao plaćenike i pse rata, tako da je međunarodna zajednica napravila jedan dosta velik pritisak na Hrvatsku državu da ih se riješi i Hrvatska država ih se uistinu i ekspresno riješila. Znači, od tada, od početka 92. oni se vraćaju u svoje domove i suočavaju se sa stereotipima koji ih prate zapravo i cijeli život. I went back home in 95, and I run into so much problems that I wasn't expecting. I just run into just trouble and hate everywhere I went, and I couldn't understand why. Sve dok nije saznao što su novine o njemu pisale. And the newspapers had been hitting me that I'm a mercenary, I'm a hired killer, you know, I've been shooting at the UN, I've been shooting at journalists, I'm killing people for money. And basically, I'm a right hired thug. And this was in national newspapers. It's going all over the country, you know. And you trying to argue with it, this is rubbish. You know, just nobody believes you. People actually believe this because they've seen it written in a newspaper in black and white, ipso facto, it must be correct. You know, there's some of this, you know, I'm going back to Croatia and the sooner the better. Hrvati i Englezi bilo dosta teško. Bili je puno ljudi koji su i danas prijatelji. Znaš, dobri ljudi, oni su bili vrlo dobri prema nas, ali bili je viši ljudi koji ne vole da ima Englezi tamo. Oni kaže, evo, njemački je naš prijatelj, engleski je na strani Srbi. Ja sam, pa kako to? To je prvi put sam čulo. I kad sam to čulo, ja poludim malo, znaš. Pa to pričaš glupoš, ne znaš ništa, šuti i pusti nas da pomažemo. E, ajde, idemo na pivo. I tako, ja sam probao da budim dobro prema svima, ali ovaj anti-engleski, ne anti-britanski, anti-engleski osjećaj još ima do danas, nažalost. We were paid, and we were paid exactly the same as every other Croatian soldier. The first time we were paid, sometime in November, I remember Vlado
Grujić, our platoon commander, came round with the pay, and I actually refused it. I said, I don't want to be paid. I didn't come here for money. Ah, it wasn't a lot of money. It was enough to buy a couple of coffees and cigarettes if you were a smoker. But I said, I wasn't here for money. I don't want it. But he insisted that I was a Croatian soldier and that I must accept my pay like every other Croatian soldier. So I did. I was never once paid a single dinar or kuna more than any other Croatian soldier. I was not a mercenary. I was a volunteer. Dragovoljac. And proud of it. Djelovanje prve nizozemske dragovoljačke postrojbe savršen je primjer na koji možemo objasniti kako funkcionira jedan stereotip. Njihov zapovjednik Johannes Stilder ostao je djelovati kao instruktor u 9. gardijskoj brigadi. Johannes Stilder. Negdje u proljeće 94. on je bio zarobljen od pobunjenika, njega su mučili i iz njega su iznudili koje kakva priznanja. Na osnovu tih mučenja iznuđenih priznanja, kasnije su dignute optužnice za ratni zločin u operaciji Medački džep. Treba istaknuti dvije činjenice koje te optužbe čine potpuno besmislenima. Prva je da su mučenjem u zarobljeništvu iznuđena priznanja o ratnom zločinu Nizozemaca, od kojih se većina u tom trenutku već najmanje 15 mjeseci nalazila izvan Hrvatske. A druga je da su Johannesa Tildera ubrzo nakon tih priznanja srpski pobunjenici likvidirali i bacili uz neku cestu. Iako su nekoliko puta dizane optužnice protiv Nizozemaca, odbačene su sve optužbe protiv njih. Ono što za sad možemo potpuno pouzdano tvrditi je to da ih je više od 700 ratovalo, od čega ih je preko 100 poginulo, a otprilike oko 200 ih je uglavnom teško ranjeno. Oni su dobrim dijelom ostajali invalidi i jedan dio njih zbog toga je i ostao živjeti u Hrvatskoj gdje je zasnovao svoje obitelji. Mi smo bili na neki patrol, naš tri, jedan je stao na pašteta, ali nije bio ranio noge, samo malo u ruke. Onda on je trčao, udario neki antena, antitank mina i to je bilo kraj ovo. Onda kad smo probali nositi čovjek natrag, ja i drugi prijatelji, mi smo bili ranjeni isto sa minama. Onda ležali smo tu, prvi umro, ja i Pero, mi smo samo polako, 3 sati, 2 kilometre do naše linije. To je imenio moj život za uvijek, ali život ide dalje. The first one was a head injury. This was November 91. It was Minobasage. I have trouble with short-term memory. Very bad trouble with short-term memory. It's very frustrating. It makes it almost impossible for me to learn anything new. I cannot take a novel. I cannot read half of this book and 2 or 3 days later come back up to the page I'm marching. I'd have to go right back to the beginning again. You understand? And this is, it sounds like a simple thing, but it's frustrating, it really is. Drugi je put ranjen kad je sa skupinom Hosovaca krenuo u diverziju u selo Cerić. And we bumped straight into each other. I got whacked in the legs, Joe got shot in the chest, Asad got wounded in the legs, the Lebanese guy. So I wound up waking up in a hospital out of a coma in Zagreb and I just couldn't believe I was alive. You know, I still have the leg. Plays hell with me when the weather changes. It gives me absolute hell, but I still have it. So, you know. Od Mekuše prema Turajn. Ima jedan ulazni put u šumen. I tamo smo bili na jedna situacija kad drugi od nas, od moj dečki su Hrvati, su stradali na mine. Na paštete.
Ja sam bio iza nje i ja sam dobio više gelera u noga i još danas izrastaju. Oni huraju nigdje pod kožu i uvek ima ovdje jedan malo na ovom mjestu, malo na tamo kad izrastaju. Njemci, a small village, right on the eastern border of Croatia and Serbia. Preko puta, s druge strane rijeke Bosut, bili su srpski tenkovi koji su žestoko tukli po hrvatskim položajima i po kućama u selu koje su se rušile uz gromoglasnu buku. Zbog stalnih napada odlučeno je, mora se prijeći na drugu stranu i uništiti tenkove. Once again, volunteers were asked for, and once again, Pierre, Mark, and I volunteered, and we joined a group of HOS. We were divided up into two groups. Pierre was with the, what we would call in the British Army the killer group. Njih dvadesetak se u pet drvenih čamaca, veslajući s po jednom lopatom i rukama, prebacilo na drugu stranu. Stigavši, sve se odvijalo prema planu. And suddenly, all hell broke loose around us. It was almost as though the Serbs had been watching us and knew where we were. And all this machine gun fire and started cracking over our heads. But we had to wait. We had to wait for the killer group to come back to us. Čekanje je predugo trajalo i pomislili su da nešto ne valja. Zaključili su da se druga skupina izvukla do čamaca drugim putem. It was high time for us to make our way back to the boats as well. Mark and I did a classic pepper pot maneuver back, covering each other back towards the boat. Ha! We got back to where the boats had been to find no boats. The killer group and the two Croats who'd been with us had got back to the boats, taken all the boats back to the Croatian side, and Mark and I were left on the wrong side of the river. Alone. And it was one of those moments when you just think, what am I doing here? Mark and I were standing there, speechless. We didn't know what was going to happen to us now. And then, on the other side of the river, we saw a single figure. Running back out of the buildings, back towards the boats. And it was Pierre. He was with the killer group. He'd crossed back with the boats, with everybody else, had assumed that the whole group was together. But when they were back in the village, he had realized that Mark and I were missing. And he ran back by himself, jumped into a boat, didn't even bring a weapon, paddled back across the river by himself and picked us up. That is courage. Yeah. Good man. Piero je poginuo prije nego je to rezultiralo hrvatskim državljanstvom. Piero je rekao da želi ostati u Hrvatskoj. Nekako je najviše vremena provodio sa mnom. Dao mi je do znanja da Pierre Masonier nije njegovo pravo ime. Ja sam rekao, Piero, nemoj se time opterećivati. Ti si naš Pierre, šta god bilo.
Kada dođe vrijeme, kad to bude važno ikome, reći ćeš nam svoje pravo ime i prezime. Pravo je Loran Metral. Njega i skupinu prijatelja put je odveo u Livno i Čelebiće, kraj u kojem su mnogi hrvatski branitelji imali roditelje i svoje obitelji koje je trebalo braniti. 21. travnja 1992. godine došli smo dolje. Dogodio se taj napad, taj protuoklopni dio kojim je zapovjedao Piero. On je rasporedio je ljude gdje tko treba biti. Sam je zauzeo nekakvu poziciju koja je njemu omogućavala da bude vrlo ubojit, ali je nažalost bio potpuno izložen. Piero je uništio transporter, a ne znam šta je bio, T-72 ili T-84, nisam siguran, je trenutno ga locirao i poginuo je. To je bilo stanje šoka. Naš Piero, naša francuska zapovjednik, kako smo ga zvali, živio je, a tako je umro, na čistini, bez zakona i bez straha. I tako smo, eto, Piera otpremili u Francusku i nas, čini mi se, petorica smo išli na pogrebu. Tamo ispratili ga sa Mirogoja. Nevjerojatno je koliko je u tako malo vremena taj čovjek ostavio traga među svim tim ljudima koji su ga znali ili ga znali po pričama onih koji su ga poznali. Fenomenom stranih dragovoljaca počeo sam se baviti oko 2011. godine, kada sam u Centru za domovinski rat, čiji sam djelatnik, vidio da analizirajući popise poginulih, literaturu i službenu dokumentaciju naše goleme arhivske građe, kada sam shvatio da je jako velik broj stranih dragovoljaca stradao u domovinskom ratu. We have our own Foreign Veterans War Veterans Association, the USDDR. And most years, as many of them make it as can't come to the march in Vukovar. It's always very important to all of us. I mean, we all lost friends here, not just foreign volunteers. We became very good friends with Croatian people, Croatian soldiers who died. And at the same time, we must remember it's not just Vukovar. It's everybody else who died during that war. For what? Why all those people? Mi smo jedan specifičan krug. Isto kad mi ne znamo sebe posebno, individualno, mi znamo od njega ili od nju, od priče. Mi smo kao jedna velika familija. I onda dođe jedan dan da mi sebe vidimo se, da smo skupa. E, to si ti. Ja sam čuo od tebe već 10-20 godina, je tako. Ja sam imao pravo da dođem ovdje. To je bilo dobro, kad se kaže, decision. Nisam žao. Bio sam ranjen, ali vidi kako je moj život sad. Živim u jedno od najljepših država u svijet. Imam veliko obitelje, puno dobro prijatelji. Radim za muzeo, radim knjiga, radim puno stvari. Ja sam putao kroz cijeli svijet, od Japan do Meksiko i svugdje. I ostao sam ovdje i ovdje je najbolji. Stvarno je najbolji, još uvijek. Stiva arheološka priča u stvari počinje jako rano.
počeli više manje s njegovim dolaskom u Hrvatsku i ja sam ga tada upoznao. Steve nam je donirao cijelu svoju zbirku koja broji nekoliko tisuća arheoloških predmeta, vrlo zanimljivih, koji mogu zaraditi ogroman novac. Radi se o iznimno vrijednim predmetima, znači od numizmatike, vrlo rijetkih kovova, i rimskih i prapovijesnih, ima i zlatnih i srebrnih predmeta i brončanih predmeta. Znači on je sve to donirao muzeju i nastavlja to raditi i dan danas. Značaj konkretno, znači Steve-ov je u stvari ogroman. Jako velik i mislim da mu i mi kao gradski muzej Vinkovci prije svega, zatim građani Vinkovaca, ali općenito građani Hrvatske, duguju zahvalnost ne samo zbog njegove uloge u domovinskom ratu, nego i zbog toga što je nastavio činiti dobro i pomagati Hrvatskoj i dan danas kada je rat već davno iza nas. Iz povremenih kontakata sa Martinom, sa Janom, sa Samarajem, ja sam bio svjestan nekih problema. No, međutim, i mene koji je živio to vrijeme i bio dio te priče sa strancima, dragovoljcima u Hrvatskoj vojsci, moram priznat da me iznenadilo koliki je to broj ljudi. I mislim, fasciniralo me koliko je ljudi ostalo ovdje živjeti, koliko ih je ovdje pokopano. I nekako smatram da je Hrvatska država ostala tim ljudima veliki dužnik, ljudski dužnik. Nažalost, puno tih ljudi ima pravo biti ogorčen na Hrvatsku, jer nismo ostvarili osnovna prava na koja imaju kao hrvatski branitelji. Dakle, oni su samo hrvatski branitelji i ništa više, ali ni ništa manje. Dakle, moj prijatelj Martin je hrvatski branitelj, ili Jan, ili Munkidal Samara, ili bilo koji od njih. Ako je Jean-Michel Nicolier, čija je izjava izrečena u Vukovarskoj bolnici prije njegove likvidacije obišla i potresla svijet, znači ako on 2011. nije imao sređen status stranog dragovoljca, onda možete sami pretpostaviti kako je bio riješen status većine ostalih. Od tada na ovamo napravilo se dosta. Evidentirali smo velik broj novih stranih dragovoljaca, nekima su riješeni statusi, neki od njih dobili su bilo posmrtno, bilo čak živi odlikovanja Hrvatske države za junačka djela. Ono što je najvažnije, napravili smo taj najvažniji korak, jednu potpuno zaboravljenu priču vratili smo tamo gdje je mjesto, odnosno vratili smo je u udžbenike i literaturu koja obrađuje domovinski rat i iz čega je više niko ne može izbrisati. Ti momci zaslužuju posebnu zahvalnost i duboko naklonost, duboko poštovanje svih Hrvata i Hrvatica. Oni su dio ove priče, oni su stvarali ovu ili branili ovu državu zajedno sa svima nama, potpuno ravnopravni, a neki i ravnopravni. Još se desetljećima poslije tog ratnog kaosa otkrivaju identiteti i mjesta stradavanja i pogibije stranih dragovoljaca. Mnogima se zna samo ime ili nadimak, ili tek zemlja iz koje su došli braniti Hrvatsku. No, hrvatski narod zna cijeniti što su ti ljudi učinili za ovu zemlju i poštuje žrtvu koju su podnijeli, i poginuli, i preživjeli. Zauvijek ostaju sjećanje i zahvalnost.